može temeljem zakona, temeljem stava o socijalnoj osjetljivosti, a ja smatram i da mora pomoći radnicima čije su tvornice propale, tvrtkama koje su završile u stečaju, jer postoji za to dobra prilika i lijepa mogućnost koju ćemo predstaviti, uputiti u proceduru na sjednicu skupštine koja će biti održana tijekom ovog mjeseca ožujka. Tko će, ako ne ljevica? Kada, ako ne sada, kada je ljevica na vlasti, kada možemo realizirati ono što smo obećavali kad smo bili oporba? Ovo je prijedlog vrlo sličan prijedlogu koji je bio upućen 2018. godine na istom ovom, dakle, na istom ovom tijelu, na gradskoj skupštini, i tada bio prihvaćen, a potom i odbijen od strane bivšeg gradonačelnika. Tako da, sadašnjeg gradonačelnika Tomaševića, kao prijatelja radnika koji je i prosvjedovao u Kamenskom s radnicama i pomagao im, sada kao gradonačelnik podsjećamo ga da ima priliku ispraviti tu nepravdu koja je tada učinjena, odnosno ima priliku pokazati svoju socijalnu osjetljivost i pomoći radnicima, baš na temelju onog sličnog prijedloga kao što je sam tada predlagao. Radi se o tome da se kroz otkup potraživanja se mogu stvoriti uvjeti da se radnicima isplati dio, barem za ostalih plaća koja nikada nisu dobili. Mi ćemo to uputiti, dobit ćete naknadno i dokumente kako je to zamišljeno, no uglavnom se ide s prijedlogom da se obveže gradonačelnika zaključkom gradske skupštine da izradi model na koji način pomoći radnicima. Svi znamo kakve su sudbine bile njihove od štrajka do odlaska u stečaj, evo na kraju Kamensko gdje je stečajni postupak i završio, dok za Dioke, na primjer, još uvijek traje. Smatram da treba pokazati solidarnost. Ne može se isplatiti sav novac koji je grad dobio na temelju komunalne naknade, i to samo za vrijeme stečaja tih tvrtki, ali možemo pokazati dobru volju, možemo pokazati solidarnost, možemo pokazati da smo socijalno osviješteni i osjetljivi i pomoći im, i da se barem neki novac od onih potraživanja koje su oni imali isplati iz gradske blagajne. Da se ponovo ova točka uvrsti u dnevni red na način da se izmjeni, s obzirom da danas imamo i eure, nisu više tu kune i tako, nešto tehnički da se izmjeni. I ova sama presica služi između ostalog kao poziv da se gradonačelnik nađe i sa radnicama, predstavnicima radnica Kamenskog i radnika Diokija. Uz, znači, nekakav razgovor koji tražimo, a nismo ga dobili, iako je gradonačelnik na svojim presicama obećavao da će s nama razgovarati, ništa od toga nije napravljeno. Znači, uopće nema.